Lijep vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Na jučerašnjoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona utvrdila je predlog zakona o izmjeni zakona o prostornom uređenju i građenju. Razlog za izmjene je taj što je sa 31.12.2015. godine istekao rok do kojeg su općine trebali donijeti svoje prostorne planove, te zbog činjenice da od navedenog datuma nije moguće izdavanje rješenja o urbanističkoj saglasnosti i odobrenja za građenje na području općina koje ne donesu svoje prostorne planove. Ovim je općinama koje to do sada nisu učinile data mogućnost da donesu svoje prostorne planove. Prostorni plan su donijele općina Doboj Istok, Gračanica, Živince, Lukavac kao i grad Tuzla. U fazi izrade su općina Kladanj, Banović i Srebrenik, Gradačac, Kalesija, Čelić i Sapna, dok proceduru oko izrade prostornog plana nije pokrenula općina Teočak. Koliko su nam značajni prostorni planovi, jesu li oni strategijski dokumenti za razvoj, što oni znače za građane, a što za privredu, otkrivamo u večerašnjoj emisiji Sredinom sedmice u kojoj razgovaramo sa gospođom Dragicom Tešić, direktoricom Zavoda za prostorno planiranje i urbanizam Tuzlanskog kantona. Ne propustite emisiju Sredinom sedmice, tačno 21 sat, samo na programu vaše televizije Slona Ekstra. Vidimo se!